Izražavaju žaljenje što nadređeni ne vjeruju zapravo ovoj policajki koja je prijavila Anu Bujića. Vidimo i da DORH provodi unutarnji nadzor. Kako vama izgleda ova situacija? Moguće da je neku policiju obeshrabrio policajku da prijavi za pokušaj gaženja? Postoji jedan policijski izraz, generalna prevencija. Ovo je ozbiljan udar upravo na to, a to je da postupanje policijske službenice nema zaštitu. Očito je da je sindikat u pravu koji se nije požalio, nego traži odgovornost i unutarnji nadzor unutar ravnateljstva policije da se utvrdi zašto rukovoditelji nisu zaštitili policajku. Isto pitanje jučer sam postavio državnoj tajnici na Odboru za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost i tražio od nje da upravo ovu lošu poruku koja se dogodila, ne dirajući samostalnost pravosudnih institucija koje mogu donijeti odluku o odbačaju, ali ovdje se očito radilo o situaciji u kojoj čak i državno odvjetništvo utvrđuje da postoje sumnje da takva odluka nije primjerena. Prema tome, prema ljudima, građanima, a posebno prema policajcima, policajkama koji rade vrlo odgovoran posao, se nalazi upravo ona dilema da li će postupati ili ne. Kad neko probije policijski punkt, vrlo jednostavno pokuša, možda je to istina ili nije, pregaziti policajku, doći u situaciju da je vrijeđa na način koji bi svako od nas osudio, onda je to loša poruka i za hrvatsku javnost, ali i poticaj svima onima na koji način se mogu buduće ponašati. Prema tome, za neke minorne stvari suočimo se sa presudama, bilo prekršajnim, bilo kaznenim, odlukama vezano za određena postupanja od natpisa na majicama i slično. A s druge strane, kad policajci obavljaju svoj posao u vrlo opasnim uvjetima, u situaciji katastrofe, požara i rade svoj posao, a to je da niko ne može tamo proći, bez obzira na to jesi li sin, kćerka, moćno HDZ-ovca ili nisi, nemaš pravo prolaza i to se zove odbijanje zapovjedi policijskog službenika. Prema tome, po više osnova je to zaslužilo sankciju, posljedicu, a ne na način da zapravo se šalje poruka da ljudi mogu na ovaj način odbiti zapovjed policijske službenike, doći u situaciju da je možda ozlijede i da nakon toga izostane bilo kakva sankcija. Tu je općinsko državno odvjetništvo, ne govorimo o sukobu interesa s obzirom na familijarnu povezanost upravo te obitelji, znači konkretno Duiške, njene sestre koja tamo radi. Ja smatram da ovo zaslužilo daljnje postupanje i nadam se da će doći do prave odluke, a to je da se na sudu donese odluka da li je to bilo točno ili nije, da svaki iznese svoj dokaz. Treba li interna kontrola i u policiji, ne samo u DORH-u, u Šibeniku? Apsolutno, upravo o tome sam govorio. Znači, i ravnateljstvo policije kroz svoj nadzor to može napraviti ministar unutarnjih poslova, može kroz unutarnju kontrolu postupati. Prema tome, postoje više instanci koje treba ovo doslovno istirati na čistac. Da li je policajka bila zaštićena ili nije, ne u smislu da ona može reći šta god hoće, nego je iznijela vrlo konkretne, znači u prijavi vi pišete vrlo konkretne dokaze, niko njih nije pobio, ali na kraju je prijava odbačena. Ali evo, čini se da je, mislim, prema nekakvim navodima, navodno i na policajku vršen pritisak, vjerovatno upravo sa viših instanca, upravo... Upravo zato i kažem da je sindikat s pravom upozorio, ne samo se žalio, nego traži odgovornost rukovoditelja koji su u tom trenutku podlegli nečemu što se zove politički utjecaj. To je sramotno. Puno veća sramota je to što njeni rukovoditelji ne staju u zaštiti obavljanja njenog posla i to je pravi problem. Ako vas mogu pitati još samo jedna stvar, s obzirom da je sad malo prije bila vlada pa su mi rekli, pa bih htjela... reakciju iz SDP-a, jer je, s obzirom da je premijer na vladi rekao da budući da nas SDP nakon izvješća naziva kriminalnom organizacijom, podsjećamo da je SDP lopovska organizacija koja je krala na unutarstranačkim izborima, plus imaju tajnika koji je krao iz Grbinovog vremena. Pa kako oni nama, tako bi njima. Moram reći da gospodin Plenković
zaboravlja očito jednu činjenicu, a to je da je pravomoćno osuđena zločinačka organizacija, tako da uspoređiva to sa nečim zašto je pravorijek u SDP-u donesena, to je da nije bilo razloga, to znači da dostava dokumentacije nije razlog za poništenje izbora, ne može uspoređivati. Sve ostalo prepustimo sudu, prema tome neko je eventualno pod optužbom, pa da vidimo šta će tu biti. Ali to ne možete usporediti sa milionima koje su HDZ-ovci pokrali. Pa nema još. Ne. Pa zašto sam došao? Super, hvala. Jer pitali su, bilo je pitanje, kao da zašto nisam pitao za vele izdajnike. Za vele izdajnike to. Ja moram biti iskren da za to zaista ne treba trošiti resurse svoje. To svi znao, prema tome to je moj odgovor. Hvala.